Dosad zapušten Brodarski institut u Zagrebu dobio je novu svrhu. On je sada otvoren prvi centar izvrsnosti u Hrvatskoj, što je i naša dobra strana dana. Ministarstva znanosti i unutarnjih poslova preuzela su vrijednu nekretninu i prepustila je na korištenje Fakultetu elektrotehnike i računarstva te civilnoj zaštiti. Najveći dio objekata, bazeni i laboratorij, služit će FER-u za veliki projekt Centra izvrsnosti u pomorskoj robotici i tehnologijama za održivu plavu ekonomiju. Projekt vrijedan 30 milijuna eura financirat će se fondovima Europske unije. Ovo je prvi europski centar izvrsnosti u Hrvatskoj koji će nas pozicionirati na globalnu mapu najbitnijih ključnih igrača u području pomorske robotike i tehnologije. Mislim da je to izuzetno važno za Hrvatsku jer Hrvatska je prekrasna turistička zemlja, ali je i puno više od toga. U znanosti možemo ponuditi toliko toga, ovo je samo jedan od pokazatelja što možemo napraviti i kako možemo iskoristiti ono najljepše što imamo sa najpametnijim ljudima koji imamo. Konačni cilj je, kao što sam rekao, da čitav ovaj projekt nakon određenog broja godina postane samo održiv i da naravno ide i u smjeru komercijalizacije svojih rezultata, a samim time naravno postoji mogućnost otvaranja novih radnih mjesta.